pričom prije svega ističe važnost onih pravih životnih vrijednosti i svega onoga što je Božić i što bi Božić zapravo trebao biti i ono što on simbolizira. A ove godine posvećen je osobama starije životne dobi i nećemo ih tako oslovljavati, već super seniorima. Ideja ovogodišnjeg projekta je kroz scenografiju, gastronomsku i edukativnu zabavnu ponudu uključiti građane apsolutno svih dobi, posebice starije i djecu, u razne aktivnosti, a osim toga ove godine će osobe iz javnog života svoje poklone ručno izrađene kuglice za bor darovati upravo spomenutim i dobrodošlim, naravno, našim super seniorima. Nama je izrazito velika čast što naš projekt Poklon s pričom traje i dalje, ove godine u malo izmijenjenom izdanju, a posvetili smo ga super seniorima, jer kao što je meni jednom netko rekao, dakle, svi ljudi imaju jednako pravo da budu sretni, da budu aktivni, da budu apsolutno uključeni u sve oblike života. Tijekom adventa mi smo zaista osmislili različite sadržaje upravo za njih. Tijekom od 2.12. do 7. siječnja 2018. svakim radnim danom će biti jako puno radionica upravo za njih. Dakle, plesat će se, pjevat će se, kreativne radionice, glumit će se, imamo stand-up komičare. Sada je zapravo ovo naš jedan veliki medijski nastup, jer trajat će za vrijeme adventa mjesec dana u samom središtu grada Zagreba i imat će priliku naši seniori sve ono što rade u našem senior centru pokazati i podijeliti ne samo sa građanima grada Zagreba, nego i sa turistima koji ovdje prođu i tako isto tako nositi neku lijepu razglednicu iz grada. Jedan od razloga što je prošlogodišnja akcija uistinu bila veličanstvena u svakom smislu riječi, ne samo da je uljepšala prošlogodišnji advent, koji je vjerojatno jedan od razloga i zbog toga bio zašto je proglašen najboljim organiziranim, najboljim adventom u Europi, nego je iz razloga da je predsjednica se i osobno uključila u samu akciju Poklon s pričom, donacijom svojih startasica i dolaskom i podrškom samom projektu. Uvjeren sam da će tako biti i ove godine i da će predsjednica, koja izuzetno skrbi za, pa rekao bih, najugroženiju skupinu hrvatskog društva, se priključiti i odazvati i ovaj put. Mađer se zahvali gospođi Čula na kraju, ja ću na početku i složit ću se sa onom rečenicom gospođe Vrban koja je rekla da komedije ne poprate puno toga, pa i naši stari sugrađani ne znaju što se događa u ovom gradu. Zahvalit ću se i gradonačelniku što uvijek ima sluha za nas koji nešto tamo mutimo, želimo i prelazimo, odnosno one granice i sve ono što kažu za nas kao birokracija da radimo, zapravo za naše sugrađane želimo napraviti puno više i puno bolje. Ovo je samo nastavak svega onoga što radimo za osobe starije životne dobi koje i jesu u fokusu socijalne politike, koji su i brojčano sve veći, odnosno ima ih preko 18% u gradu Zagrebu, i želimo pokazati da su oni za nas građani kojima želimo pružiti ne samo ono najosnovnije, nego im podići kvalitetu života. Naziv naš osobe starije životne dobi u Zagrebu je prošlost, via facti. To su ljudi, najmudrija generacija Zagrebčana u najboljim godinama. Nazovemo stvari pravim imenom. Ne zato što ja tu pomalo dolazim, nego zato što to ne i lijepo zvuči, nego je to i psihološki dobro za nas koji smo u tim godinama. Ponovit ću, ovo sve rade, ova lijepa priča koja će se ispričati, koju story priča i ona, i naše dame koje se osmislile, ima samo za jedan cilj. To je tako uključiti naše sugrađane u najboljim godinama, najmudriju generaciju Zagrebčana, u život, aktivniji život zajednice i podići kvalitetu njihovog života. I to je suštinska poruka ove lijepe priče. Ja se svima zahvaljujem. I na koncu, za naše sugrađane u najboljim godinama, najmudriju generaciju, najvećih pjesa. Hvala vam. Hanging in a rose.